Poštovani prijatelji, nalazim se u podnožju dvokatnog mosta na rijeci Slunčici u općini Tounj. Ovaj most fascinira svojim izgledom, svojom gradnjom, svojom statikom i on je jednak po meni rimskim građevinama koje su se gradile prije 2000 i više godina. Iako je taj most vrlo mlad i datira od 17. stoljeća, on je po svome izgledu, po rijeci na kojoj se nalazi u ovoj mirnoći, ovdje jednostavno fascinantan. Sada ću napraviti mali krug da pogledate okolinu ovdje, koja je prelijepa. Mi vrlo često puta putujemo automobilom ovim krajem, pređemo preko mosta, kratko pogledamo rimske figure na mostu, usputno, i jednostavno odemo dalje. Ako se ne zaustavimo ovdje, ne pogledamo ovaj most sa svoje donje strane, napravili smo jednostavno jedan propust u našem putovanju, jer ovaj most je jednostavno apsolutni mus, ono što se mora posjetiti. Ja vas lijepo pozdravljam. Ja ću napraviti ovdje jednu ugodnu pauzu pa nastavljam dalje. Lijep pozdrav iz općine Tounj.